Banja Luka im se, kažu, dopala. Šetali su ulicama grada, razgledali njene znamenitosti, pogledali su film, posjetili su tvrđavu Kastel gdje ih je dočekao zmaj. I sve će im, rekoše nam uglas, ostati u lijepom sjećanju. Svi osnovci iz Drinića. Ja se zovem Sara Logonja. Koliko imaš godina? Ja imam 9 godina. Ideš u školu, koji razred? Ja sam 3. razred i idem u školu u Drinić. U Drinić. Reci ti meni, šta si sve danas vidjela u Banja Luci? Vidjela sam svašta i mnogo mi se svidjelo ovdje. Šta ti se najviše svidjelo? Tamo u bioskopu. Pa bili smo tu u Kino Palas i gledali smo, recimo, animirani film. Dobro. Bilo je dosta onako zanimljivo i bilo je prilagođeno svim uzrastima i evo sad smo došli ovdje. Malo smo pričali sa zmajem. Kako si dopao zmaj? Pa baš šaljiv i zanimljiv je dosta. Kakav si naš učenik? Pa odličan. Odličan učenik. Đaci iz Drinića svake godine idu na izlet. Ove godine izbor je, kažu, bio Banja Luka i lijepo su se proveli. Planirali smo Prijedor ili Banja Luku i dobili smo saglasnost od našeg Republičkog pedagoškog zavoda. Tako da ovaj put je odlučeno da bude to Banja Luka i evo na našu radost, da kažem, danas smo gosti organizacije, turističke organizacije grada Banja Luke i gospođa Branka nas je, mi smo danas njihovi gosti u stvari i sva ova organizacija danas je zahvaljujući našoj dobroj saradnji i gospođi Branki. Koliko djece je došlo u Banja Luku? Inače, škola broji ukupno 90 djece, a samo 3 učenika nisu došla. Eto, i oni su bili rado da dođu, ali nažalost malo su prehlađeni pa su ostali kući. Znači, cijela škola je danas u Banja Luku? Cijela škola je danas u Banja Luku zajedno sa razrednicima. Nije mala stvar kada na izlet dođe cijela jedna škola. Tada mališanima morate pripremiti program koji će im sigurno ostati u sjećanju. Bio je to zadatak Gradske turističke organizacije i Turističke organizacije Republike Srpske. Oni su se i pobrinuli da im pripreme prigodan program posjeti. Evo nas sad čeka jedna turistička tura, imaju naša 3 vodiča, odnosno 2 vodiča, ja ću biti među njima. Pokazat ćemo im sve znamenitosti Banja Luke, jako su zainteresovani. Vidim i da ih je zmaj onako, da su se zaljubili baš i da će im to ostati u jednoj dobroj uspomeni. Ono što smo planirali, možda kad bude nešto ljepše vrijeme, evo kako i direktorica osnovne škole Drinić Petrovac kaže, u Driniću ima negdje između 40 i 50 vrtićke djece starosti od 0 do 5,5 godina. Vrtića nemaju, bilo bi lijepo da i njih ugostimo ovdje i vi znate za onaj naš projekat Mala Banja Luka, tako da se nadamo da će negdje nekako s proljeća i ovi mališani doći ovdje u glavni grad i administrativni centar Republike Srpske. U Gradskoj turističkoj organizaciji kažu da su upravo ovakvi događaji ti koje nekako ponajduže prepričavaju, jer je sa mališanima najljepše raditi. Nadaju se da će ovakvih projekata biti još, znajući da mališanima iz rubnih opština u Republici Srpskoj upravo ovakvi izleti dugo ostaju u sjećanju.